Sa nepunih 22 godine sam, znači zbog neprilagođene brzine, što je 99% neprilagođene brzine, sletio sa ceste, sa autom, desilo se, ajmo reći, skoro najgore što se moglo desiti. Ostao sam u invalidskim kolicima, tu mi se život okrenuo 360 stupnjeva. U biti sve je išlo normalno do 2003. godine, kad sam imao nepunih 22 godine. Kad sam išao na posao, pa zbog brze vožnje sam nastradao. Sletio sam sa autom i tu sam slomio treći torakalni kralježak. I tako da sam od tad ostao u invalidskim kolicima. Onda su me prevezli prvo u Sisak u bolnicu, onda iz Siska u Zagreb, pošto u Sisku nema neurokirurgije. Ja sam bio 2 tjedna u Zagrebu i onda iz Zagreba u Varaždinske Toplice, tamo sam bio na rehabilitaciji 3 mjeseca. Ono, prema policijskom izvješću što sam mogao pročitati, bila je brza vožnja. E sad, drugo što se izdešavalo, to ne sjećam se, pokušao sam se ono koliko puta povratiti taj dio, ali jednostavno nema tog dijela, doslovno ono crna rupa. Onak, kada neko kaže da nećete više moći na noge, da nećeš više ni osjećati noge, ni ćeš moći hodati, baš onak nezgodan osjećaj. Nije ni malo ugodno. A i ovaj prošlo mi je milijun stvari kroz glavu. Prvo bilo mi ono, kako dalje? Šta sad, kako dalje? A onda opet, poslije kad, nakon toga, ono malo, kad se sve to slegne, ajmo reći, imao sam veliku podršku obitelji, prijatelja i tako da svi su ono dolazili stalno i za vrijeme posjeta i van posjeta uvijek je neko bio kod mene. Tako da mi to jako puno pomoglo, da nisam psihički ono, potonuo. Znači, ne znam kako bi drugče bilo da nisam imao tu podršku. Uvijek gledam nešto, ajmo reći, optimistično prema naprijed. Nije sad da se vraćam unatrag, ali to može samo za koga za krevet i onda čovjek, onda je tek u pravim problemima. A to sam se, u biti preko udruge je to išlo, krenuo je projekt Glijena priča, što je vodio naš petrinjski lončar Valentino Valent. I tako da, to kad su me zvali, da li bih htio pristati na to, da idem tamo kod njega malo na taj tečaj, da vidim kako se to radi sa glinom. I kad sam otišao, svidilo mi se to na kolu raditi. Tad još nije bilo ovo kolo prilagođeno za invalide, nego na ovom njegovom kolu i to, onako, morao sam sa strane, isto sa strane mi je bilo kolo, pa je malo bilo nespretno, ali uglavnom svidilo mi se to. I tako da sam onda išao na taj tečaj i poslije tečaja tako sada evo i doma to radim. To se prodaje i tamo za udrugu i još ovako ako neko nešto naruči. S tim da mi je baš gospodin Valent, on mi je kupio kolo i donirao. Od udruge sam dobio sad peć na korištenje, tako da sad u biti sve samostalno mogu odrađivati. Sad mi je cilj ostati, ajmo reći, još se više osamostaliti, da još budem samostalniji, da ne ovisim o nikome baš. Znači, gledat prema naprijed i gura tak. Pa to, mislim da nismo svjesni koliko je to u biti. Čovjek kad sjedne u auto pa misli ono u tim godinama mogu ja reagirat, mogu, ali tu se manje više svi varaju. Moja poruka svim mladim vozačima, ne samo mladima i starijima, da paze na sebe, da paze i na druge u prometu, da se pridržavaju
prometnih pravila, jer to je dijelit sekunde je dovoljan da čovjek, da mu se život okrene skroz